proste iz Slavonskog Broda, plesni studio Brodski Leptirići, koji kao baletni studio postoje 1994. godine, u čiji rad je uključeno oko 100 djece i mladeži pod vodstvom koreografkinje Olge Andrušenko. Dugogodišnjim vježbanjem djeca su usvojila sve glazbene oblike, različite plesne tehnike, plesne discipline, te tako razvijaju osjećaj za plesnu umjetnost. Sada ćemo vidjeti njihovu točku Proljetna priča. Koreografija Olga Andrušenko. Ona biti jako duga priča. Thank you.
konačno Brodski Leptirić iz Slavonskog Broda, Olga sa svojim djevojčicama, Olga Andrušenko. Danas za ovu godinu, vidimo se do godine, prilike u isto vrijeme. Pozdravite publiku, doviđenja, hvala. Hvala vama, dragi prosači. Ja se gledam da se vidimo opet do godine u Šibenskom kazalištu u Šibeniku. Doviđenja. Ja, ovo je, mi šou napravili to.